Ja, Matija Gubec, poznati sam vođa seljačke bune u Sloveniji i Hrvatskoj. Rođen sam 1548. godine u Donjoj Stubici u Hrvatskoj. Kao rođeni Zagorac, cijeli sam život posvetio borbi za ljudska prava, osobito prava seljaka, kojih ima puno u mojem kraju. Od ranije sam mladosti radio kao kmet na imanju za oglasnog Franje Tahija, gdje sam upoznao nemilosrdan odnos bogatih plemića sa sasvim običnim seljacima. Kako ne podnosim nepravdu, odlučio sam pokazati otpor i suprotstaviti se Tahijevoj tiraniji. Vodio sam svoj narod u bitku protiv plemića 1573. Kostubiša i Toplica. Ta borba je danas poznata kao seljačka buna. Gledao sam kako moj narod gubi bitku i bio sam jako tužan. Zato sam se prepustio na nemilost plemića koji su me odveli u Zagreb i mučili do smrti. Pravo i život od vlastite zemlje niko ne smije uskratiti. Ja, Matija Gubec, hrabro poginuh, boreći se za prava sasvim običnih seljaka. Ču slobodu i pravo na život niko ne smije uskratiti. Znam da moja žrtva i žrtva moga naroda nije zaboravljena i nije bila uzaludna.